Rimokatolička župa Fojnica osnovana je najvjerojatnije u drugoj polovici 14. stoljeća, a prvi pisani podaci o stanju duša nalaze se u izvješću biskupa fra Franje Baličevića o katoličkoj crkvi u Bosni iz 1600. godine. Govori sljedeće, u naselju Fojnica, okolici i selima bilo je 3000 katoličkih kuća s 12000 duša. U samostanu je živjelo 15 fratara, a postojala je i jedna crkva i to ona Duha Svetoga. Od tada pa do danas, a prošlo je više od 4 stoljeća, osvajačke strane vlasti mijenjale su stanje duša nagore uvijek, bila su i 3 rata u 20. stoljeću, a u zadnjem fojnički Hrvati su proživjeli pravu kalvariju. No, skupili su snage i uz pomoć čvrste vjere vratili se svojim kućama u velikom broju i već cijelo desetljeće ponovno grade življenje na višestoljetnoj zemlji predaka. Tako je i u mjestu Ščitovo, gdje je filijalna crkva Srca Isusova u ratu bila najviše oštećena. Uz obnovu domova i crkve, mještani su obnavljali i svoja srca, jer je upravo to simbolika blagdana, zaviriti u srce i uporediti ga sa srcem Isusovim. Ako je on iz ljubavi prema čovjeku se žrtvovao za nas, koliko u današnjem suvremenom svijetu nedostaje žrtve za drugoga, koliko nema solidarnosti, nema obzira, nema pažnje, koliko često majka nema dovoljno ljubavi za dijete, pa dijete za roditelje, to je otprilike bila srž. Toga nam vjerojatno najviše nedostaje, nekako mislim da tu nekako svijet ide nizbrdo. I možda ja samo molim vas, ono što i mi koji promišljamo svakodnevicu, vidimo kako je nekada potrebno samo lijepa riječ da nekoga iznenadite tom pažnjom. Dakle, ne treba nešto grandiozno raditi za drugog, nekada i lijepa riječ je dovoljna. Točno tako. Imaš osjećaj da ljudi se više nekako naslađuju patnjom drugoga umjesto da se žrtvuju, odnosno da nađu nekakvu utješnu riječ. A vjerojatno opet tu počinje tu zato što neke druge stvari prije srca. Možda su, prvo, nema više ni čist razum nije dovoljno u suvremenom svijetu, a tamo gdje nema čistog razuma nema ni čistog srca. Bez čistog srca nema ni utješne riječi. Filijalna crkva u Ščitovu sagrađena je 1974. a nakon ratne devastacije obnovljena 1998. I potvrđujem to, 95. godine došao sam sa jednom ekipom iz Španjolske, to je Franjevačka mladež iz Španjolske s dvojicom fratara, i sjećam se da smo ovdje čistili ovu crkvu, ove grede koje su izgorile, ona je bila zapaljena i ovdje dole su nas častili kavom, i tada sam ja svjedok bio povratka Ščitovljana ovdje u ovo mjesto, i Franjan koje u pravu zaslužili su zaista da se ovdje što više angažiramo, ne samo u pastoralu, nego i u izgradnji. Evo, oni su u zadnje godinu dana toliko sami se odazvali da smo napravili ulaznu kapiju, ovu lijepu nastrešnicu, elektrificirali zvono i ne prestaje, on želi da se i osvijeti crkva po noći, a isto aktivni su, kako i djeca i mladi redovito su ministriraju, čitaju na nedjeljnim misama, i evo, mi smo zadovoljni s njima. Radi se svake godine isto, sve ovako, organizacija je dobra i sve, ne znam šta bi dalje. Kad su u pitanju ovdje župljani Ščitova, što biste rekli o njima ovdje? Pa doći su dobri, odazivaju se na ovo sve i tako. Jesmo zadovoljni, jesmo. Pa šta će ovako lijepo mjesto, nema niđe lijepše mjesta kao su nas ovdje. A jesu li ljudi lijepi? Pa da kaže, pa ko žitu, kaže ima kukolja, ja ljugav, znaš. Valjaju ljudi, sve to dobro je sve. Hrvati, katolici Ščitova, nastoje prije svega svoje najmlađe odgajati u vjerničkom duhu, onom duhu koji je krotak i ponizan, baš kao što se u molitvi kaže za srce Isusovo. Samo takvo ljudsko srce jamstvo je bolje i humanije budućnosti, ne samo Ščitova, te sitne kao zrno pijeska točke na mapi planete Zemlje, nego i cijelog čovječanstva. Zato je blagdan Presvetog Srca Isusova tako važan i tako dragocjen, podsjetnik, putokaz, kompas, zvijezda danica, svjetionik, nazovimo to metaforično i nekim drugim imenima, u ovim izazovnim i tako lako zalutajućim životnim stazama.